Znači, jedan od ključnih problema sa advanced threat protection sustavima danas je količina informacija koje oni mogu generirati. Te informacije predstavljaju također opterećenje za ljude koji rade sa security-em i postavlja se pitanje ko može to sve više danas popratiti. Ako imate firewall koji daje nekakve informacije, APT sustav koji daje informacije, SIEM koji radi korelaciju, obavještava vas o nekim stvarima, jednostavno to je preveliko more informacija. Ključni izazov danas je kako napraviti integraciju u kompletan sustav, dobiti jednu zatvoreni, nazovimo to, ekosustav rada, u kojem je cilj imati minimalnu interakciju sa osobom, s administratorom ili chief security officerom, a da bi sustav ostao štićen. Kod Trend Micro upravo pričamo o tome, znači za postojeće Trend Micro korisnike savršena integracija gdje je kada Trend Micro rješenje Deep Discovery detektira nekakav poremeć ili prijetnju, automatski komunicira s Trend Microvim cloudom koji zauzvrat u vrlo kratkom roku, obično do minute, pošalje tu informaciju do svih Trend Micro rješenja, da li je riječ o endpointu, o gateway zaštiti, nije bitno, imamo takozvani instant on zaštitu uz minimalan delay. Ako pričamo o Trend Micro rješenju u okruženju koje nema Trend Micro endpointove, znači za to je Trend Micro također osigurao otvorenu integraciju sa trećim platformama, raznim web security rješenjima, firewallima, IPS-ovima, ali i endpoint zaštitu i čišćenje, kako bi opet omogućio i tim korisnicima da dobiju apsolutno cjelovitu zaštitu uz minimalnu nekakvu interakciju i minimalnu administrativni problem. To je, koji su visokotehnološki rizici je malo nezahvalno pitanje za pričati sada, jer tehnologija jako brzo evoluira i to je pokazao u konačnici proteklih 5 godina. Ali ono što recimo vidimo kao ključne stvari, znači pojavljivanje sve više tih Internet of Things, Internet of Everything uređaja koji će biti spojeni na internet na jedan ili drugi način, bilo to da je riječ o kućanskim aparatima, profesionalnim uređajima ili sustavima od tvrtki, koji isto tako će sadržavati niz informacija koje će uvijek nekome biti zanimljive, da li iz razonode zabave i malih spački objesti ili iz toga da iz toga prikupe informacije o poslovanju tvrtke. S druge strane, vidimo profiliranje novih payment sustava. Apple je ove godine lansirao svoj novi sustav online paymenta. Sve su to stvari koje također tjeraju i osobe koje bi iskoristile to za neki financijski dobitak, da budu malo domišljati i da otkriju nove načine, nove napade, nove metode, kako bi i oni uspjeli u konačnici ubrati nešto od toga. Jer ako se sjetimo da je u prošlosti ključ kod virusa bio blokirati sustav i napraviti neki problem, danas je ključ da korisnik ni ne zna da ima problem, nego da taj virus ili malware stoji lijepo sa strane, prikuplja te informacije, šalje ih nekome za obradu, za preprodaju ili u konačnici za možda DOS napade. Mislim, zvuči bizarno, ali ne bi bilo čudno da za 2 godine vidimo naslov u novinama 10.000 veš mašina napravilo DDoS napad na New York Times. To su sve situacije u biti kojima idemo upravo to kroz koncept umrežavanja svega danas. Šta će dalje još biti, teško je anticipirati. Vjerojatno ćemo prestati pričati o mobilnim uređajima i bring your own device konceptima, fokusirat ćemo se na zaštitu samo digitalnog identiteta ili aplikacije preko koje ćemo pristupati tvrtkinim resursima itd. Znači, budućnost može biti jako ružičasta i jako zanimljiva kako za napadače, ali tako i za firme koje će se baviti samim securityom. Znači, Trend Micro na Info Security konferenciji, ako se ne varam, već 3. godinu za redom. Samim time je ponosan sponzor ovakvog zbivanja, pošto je rijetkost u regiji okupiti na jedno mjesto ovoliko ljudi koje zanima konkretno tematika security-a, uz naravno ovakvu visoku kvalitetu organizacije, zanimljivih tema i sugovornika koji u konačnici moraju privući ljude da dođu. Nije dovoljno samo složiti nekakve tehnologije, nego je to poanta upakirati u jedan zanimljiv paket. Samim time mislim radi toga da je definitivno konferencija pun pogodak, da tako kažem.